U prepunoj sali Muzeja Jugoslovenske kinoteke 1. oktobra je održana promocija knjige Neispričane priče, Rajka Grlića, reditelja čuvenih filmova Ustav Republike Hrvatske, Karaula, Uraljama života, Samo jednom se ljubi. O knjizi su osim autora govorili reditelj Goran Marković, novinar Teofil Pančić, direktor Jugoslovenske kinoteke Jugoslav Pantelić i filmski kritičar Sandra Perović. Odlomke iz knjige čitao je glumac Branko Cvejić. Autor je u ovoj izuzetno ličnoj povesti u formi leksikona filmskih termina iznao svoj pogled ne samo na svoju porodicu i karijeru, nego i na zajedničku nekadašnju zemlju, prijatelje, kolege i događaje na jugoslovenskim prostorima u prelomnim vremenima za posljednjih 50-ak godina. A, to su zabilješke koje su pisane zaista za mene bez ikakve potrebe da budu dobro pisane, lijepe ili za nekom čitljive, pisane su kao podsjetnik. U jednom trenutku sam samo pomislio da možda taj zbir koji se nalazi u tom fajlu može mojim unucima jednog dana otkriti, ako ih bude zanimalo slučajno, šta sam to radio, šta nisam, zašto nisam, i da imaju neki osjećaj neke prošlosti u toj obitelji.